Dobar večer. Ja sam Zvonko Hrabar, a vi gledate News Bar. Znate li što smo pripremili za vas? Naravno da ne znate. U vijestima pogledajte, dvojica homoseksualaca pretukla grupu navijača. Istražujemo, je li Hrvatska dovoljno čista? U panelu o cijepljenju ugostili smo smrt. Novo prijevozno sredstvo postalo hit u Hrvatskoj. Radio televizija Luksemburg ponosno vam predstavlja najbolji informativni program od stoljeća 7. Pripremite se za News Bar. Vijest. Što je to vijest? Naši stari su znali reći, po vijesti se dan poznaje. No, što oni znaju? Pa oni su živjeli u komunizmu. Pogledajmo vijesti. Dobar večer, ja sam Domagoj Zolak. Dobar večer, ja sam Iva Jerković. Ne ta Iva Jerković. Na programu konkurentske televizije vrti se film Šesto čulo. I samo da znate, lik Brusa Willisa je mrtav od početka filma. A sada kada znate kraj, možete ostati s nama. Uhićen 100. jubilarni zaposlenik holdinga, za nagradu osvojio automobil. Na benzinskoj postaji uočen muškarac koji je natočio gorivo za više od 100 kuna. Test očinstva otkrio, Ante Starčević ipak nije otac domovine. 9-godišnja djevojčica namazala se kremom koja pomlađuje 10 godina i nestala bez traga. Na tržište stigla pilula za dan poslije braniteljskih prosvjeda. Vijesti započinjemo izvanrednim priopćenjem. Državni hidromilitaristički zavod izdaje upozorenje najvišeg stupnja. Zbog visokog pritiska i užarene atmosfere, svi građani osjetljivog razuma trebali bi se pripaziti državnog udara na području Savske. Zavod je podigao razinu upozorenja sa dosadašnje crvene opasnosti na crnu. Simptomi mogu uključivati razdražljivost, utaju poreza, neprijavljivanje prosvjeda i priviđanje Jugoslavena. Upravo nam stižu izvanredne vijesti ispred Remetinca gdje se nalazi naš reporter Borna Sor. Borna, možeš li nam reći što se tamo događa? Da, priveden je zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Prema informacijama koje imamo, priveden je po naredbi Županijskog suda. Kao što vidite iza mene, totalna je strka i niko točno ne zna što se događa. Tako da javit ćemo vam se kasnije sa više informacija. Hvala Borna. Razvoj situacije nastavljamo pratiti tokom emisije. A ovim putem želimo podsjetiti premijera Milanovića da ga predsjednica Grabar-Kitarović već mjesec dana čeka u sobi za sastanke na Pantovčaku. Predsjednica ne želi napustiti prostoriju i odbija hranu i piće. Gospodine Milanoviću, ukoliko gledate ovu emisiju, pozivamo vas da posjetite predsjednicu i okončate ovu agoniju. No vratimo se na vedrije teme. Zbog prevelikog deficita u državnom proračunu, vlada planira prijevremeno pokopati bivšeg predsjednika Mesića na Mirogoju. Na današnjoj sjednici vlade jednoglasno je usvojen zaključak kako je bivši predsjednik Stjepan Mesić doživio lijepe godine, te da njegov ured više ne može opravdati svoje troškove. Pogreb će se održati 12. svibnja, a Mesića će povijest pamtiti kao jedinog državnika koji je održao govor na vlastitom pogrebu. A Radimir Čačić je postao prvi licencirani vozač za aplikaciju Uber. Predsjednik Reformista na ovaj način planira prikupiti novac za predstojeće parlamentarne izbore. Čačić je najavio kako će pokupiti sve građane na cesti i pregaziti konkurenciju. A dobre vijesti nam stižu iz kulture. UNESCO je stavio ličko rukovanje na popis nematerijalne kulturne baštine. Taj naizgled neobični oblik rukovanja pridružio se hrvatskoj nematerijalnoj kulturnoj baštini, zauzevši zasluženo mjesto uz Sinjsku alku, Ojkanje, Bećarac i spajanje neradnih dana. Guranje prsta u anus kao znak pozdrava nematerijalna je ljepota naše zemlje i kao takvo bi moglo postati pravi turistički mamac.
Upravo nam stižu nove informacije ispred Remetinca Borna. Što se događa na terenu? Upravo je pušten zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Prema informacijama koje smo doznali, pušten je ovaj puta po odluci Trgovačkog suda. Ovdje vlada totalna strka, nitko ne zna što se točno događa, tako da morat ćemo se javiti kasnije sa više informacija. Hvala Borna, razvoj situacije nastavljamo pratiti tokom emisije. Nova tragedija potresla je zagrebački Maksimir. Dvojica homoseksualaca pretukla su grupu Dinamovih navijača. Ovaj heterofobni ispad dvojice homoseksualaca podsjetio je zašto je potrebno što prije donijeti zakon o zaštiti većinskog stanovništva od manjinskih skupina. 6 navijača brutalno su pretučeni samo zato jer su drugačiji. Mi smo se samo poslije tekme šetali Maksimirom i odjednom nam neka dvojica počela dobacivati kaj hetrići, gdje su vam ženske djevojke, idite ih šikat u vaginu. Ovog frenda su napali da kao kakve su to demode hlače koje ima na sebi. Njih dvojica su opkolili naše storicu i ovaj jedan me udarao sa svojom torbicom po glavi. Ovaj drugi je uzeo svoj bijeli iPhone i razbio frendu glavu s njim i... grozno. Navijačima želimo brz oporavak i mirne tribine. Sada prelazimo na glavnu vijest dana. U Hrvatsku se vratio najpopularniji domaći političar Branko Đapić. Odmah da vam kažem, ovo je hrvatska presica i onaj ko nije Hrvat neka napusti ovu dvoranu. Branko Đapić je započeo svoj križni put ulaska u hrvatsku politiku prošlogodišnjom kandidaturom za Europski parlament. Nakon što je na izborima potukao, a u noćnom klubu pretukao svoju konkurenciju, nastavio je svoj politički put druženjem sa običnim ljudima na cesti. Onda je odlučio otputovati u SAD kako bi na dalekom zapadu naučio mistične tajne političkog procesa. Nakon što mjesecima nitko nije čuo glasa o njemu, Đapić se jučer trijumfalno vratio u domovinu. A s nama je večeras Branko Đapić. Gospodine Đapiću, kako ste? Hvala. Evo ja ću pitati jedno pitanje koje vjerujem da zanima mnoge naše gledatelje, a to je kako to da ste se odlučili vratiti iz Amerike? Pa istekla mi je viza i nestalo mi je dolara. I onda sam zadnje kune što sam imao potrošio na autobusnu kartu od New Yorka do Zagreba. Taj ćete. Dobro, sad kad ste se vratili, kakvi su dojmovi iz Amerike? Pa Amerika je po meni jako razvijena zemlja. Ja sam bio sa ovim Barackom Obamom i on na televiziji gleda puno tamnije. On je jako svjetle put i on zapravo nije ni crnac. On je više Aztek, Maj ili tako nešto. On nije niti malo crnac. I ono što me neugodno iznenadilo to je da su oni tek prije nekoliko godina legalizirali travu, a ja travu pijem od svoje 3. godine, bože moj, kad sam Hrvat. Pa evo, dok ste vi bili tamo, mi smo dobili novu predsjednicu koja je puno putovala po Americi. Da. Vjerojatno znate šta Amerikanci sami misle o njoj. Pa ne misle ništa. Niko živ u Americi ne zna za predsjednika Grabar-Kitarović. Ja kad sam došao u Massachusetts, meni su svi govorili, Dino rađa, su me zamijenili s nekakvim košarkašem. A bože moj, ja sam igrao košarku, bio sam jako dobar, čak sam primjen u selekciju U17 u svoje doba. Tako dobro, da... sad kad ste spomenuli hrvatsku košarkašku reprezentaciju, možda da pređem na hrvatske teme. Možemo, nema problema. Prošli tjedan smo proslavili 70. godišnjicu pobjede nad fašizmom. Jeste li vi slavili taj dan antifašizma? Naravno da jesam, pa moj djed je bio antofašista. I njega su ubili partizani 47. godine, dolje kod Bici je bila negdje oko Bosne. I mi svake godine u Ivankovu slavimo Kirbaje u čast moga djeda. I šta tu ima biti čudno? Evo kad smo kod obljetnica. Dobro. Naša predsjednica želi obilježiti 20. obljetnicu Oluje u Kninu, premijer Milanović u Zagrebu. Šta vi mislite? Ma gdje bi kakav trebalo... Zagreb, kakav Knin, molim vas, ne radi se tu o gej paradi, tu se radi o obljetnici Oluje koja mora biti u Beogradu. Mi moramo nasred Ade Cigale podignuti jedan šator i da se obestini ovo proročanstvo Svetog Ilije koje kaže stiće vas naša ruka i u Srbiji. Nažalost, kratki smo s vremenom. Ma vi ste uvijek kratki s vremenom kad sam ja u pitanju. Dobro, gospodine Đapiću, bit će još prilike za vas, samo kratko i brzo. Koji je vaš plan i program za dalje? Moj plan i program je da ja već od sutra krećem sa referendumom o odcjepljenju Hrvatske iz Europske unije. Jer kao što znate, za par godina će Srbija ući u Europsku uniju, a mi ne želimo biti u istoj državi sa tim Srbima. Druga stavka je ta da ću napraviti nakon toga referendum ulaska Hrvatske u Sjedinjene Američke Države. Jer kao što znate, Zagreb je udaljen od Washingtona ko od Washingtona do Havaja. I ja ne vidim nikakvog razloga da mi ne budemo 51. američka savezna država.
Hvala gospodine Đapiću. Hvala vama. Bio je to Branko Đapić, vi pratite njegov program i dalje kroz emisije News Bara, mi idemo dalje. Podsjećamo kako će zbog tečaja Libora i Euribora od ponoći poskupjeti katolička crkva. Tako će se sutra za litru svete vode morati odvojiti 75 lipa više, cijena grama tamjana porašće za 95 lipa, dok će cijene krštenja, krizme, vjenčanja i sahrane porasti po jedinstvenoj stopi od 5%. Hrvatska biskupska konferencija je poručila kako će oprost grijeha i dalje biti besplatan. Danas su zabilježene i veće gužve ispred crkava i župnih stanova gdje su vjernici nabavljali crkvene derivate po starim cijenama, a za nove cijene kažu kako su im probile teološku granicu. Upravo nam stižu najnovije informacije ispred Remetinca Borna. Je li gradonačelnik ponovno promijenio agregatno stanje? Tako je, Upravni sud je poništio odluku Trgovačkog suda koji... Samo sekundu. Ne, imamo nove informacije. Upravo smo doznali da je Viši kanonski sud poništio odluku Upravnog suda, koji je poništio odluku Trgovačkog suda, koji je poništio odluku Županijskog suda. I kako stvari izgledaju, zagrebački gradonačelnik upravo je na slobodi. Samo sekundu, ne. Nove informacije. Hvala ti Borna, tvoje javljanje očekujemo za 7 dana. A upravo smo dobili informaciju kako su zbog Bandićevih učestalih ulazaka i izlazaka na Remetincu postavljena rotirajuća vrata. I za kraj jedna dobra vijest. Branitelji su objavili kako će od četvrtka prekinuti maratonski prosvjed jer su svoj šator iznajmili njemačkoj produkciji za potrebe snimanja filma Vinetu. Bilo je to sve u vijestima, ostanite i dalje uz nas jer je film na konkurentskoj televiziji onako prošao. Čistoć. Ja se kupam jednom mjesečno, ali sam ipak čist. Hrvat. A ima i onih koji se kupaju 2 puta dnevno .hr. No, jesu li zaista čisti? I tko tu zapravo smrdi? Ha? Posljednjih tjedana mogli smo čuti kako hrvatski intelektualci poput Ruže Tomašić i Anice Kovač traže čistu Hrvatsku. Iako je naša domovina u posljednjih 75 godina čak 2 puta temeljito očišćena, Tomašić tvrdi da treba očistiti dvorište, Anica Kovač da je došlo vrijeme za čistu Hrvatsku. Pitali smo građane što misle o toj etno-ekološkoj temi. Da li mislite da je Hrvatska dovoljno čista država? Pa nije dovoljno, mogla bi bolje biti. Uvijek može biti čišća. Smatram da Hrvatska nije dovoljno čista država. Nije, niti nikad ne bi. Ne znam, ne pratim školske programe. Da li je bila možda čišća prije ili je sve manje i manje čišća? Za našeg Tita, ali sad više nikad ne bu i nikad neće. Do you think it's a clean country? Yes, very clean. It looks like Austria. Ono, se svakodnevno tuširaš, pereš zube, da li smatraš ono čistim Hrvatom? Da. Smatram se čistim Hrvatom. No, kako bi zaista razumjeli koji prljavi elementi prijete našoj opravnoj Hrvatskoj, razgovarali smo sa Mirelom Holy, predsjednicom stranke koja je glavni cilj čista Hrvatska. Vi kao predsjednica Oraha se zalažete za čistu Hrvatsku. Za čistu i održivu Hrvatsku, da. Jeste li zato u crnom? Djelomično. Tužna sam zato što Hrvatska još nije dovoljno čista, pa evo ga, žalujem. Kako mi možemo biti osigurati da Hrvatska ostane čista? Nekim raznim zakonima ili je najbolje uzeti lopatu i metlu i jednostavno protjerati otpad van zemlje? Kombinacijom zakonima, akcijama i edukacijom. Da li Hrvatskoj fale sabirni centri? Mislite centri za gospodarenje otpadom? Da, centri za gospodarenje otpada, dobro. Da, fale nam. Moramo uspostaviti integrirani sustav gospodarenja otpadom. Plan hrvatske desnice je 1/3 otpada reciklirati, 1/3 jednostavno preseliti, a 1/3 spaliti. Šta mislite o tome? Nije im dobar koncept, dakle integrirani sustav gospodarenja otpadom, primarna selekcija, obrada, oporaba, recikliranje, termička obrada otpada i na kraju odlaganje inertiziranog otpada. Dobro, to je bilo manje više sve. Eto, da li možda Orah treba počistiti? I na kraju se zaključak sam nameće. Jedni ljudi koji mogu odlučiti koliko će Hrvatska biti čista jesu njezini građani. Iako ljudi kao Ruža Tomašić i Anica Kovač pate od nekog obsesivnog, kompulsivnog poremećaja čistoće i reda, ne zaboravite, čistoća je pola zdravlja, a pola govor mržnje. Strah. Treba li se bojati naše djece
ili se pak bojati za našu djecu? To je pitanje, a odgovor bi trebao biti cijepljenje. Tjera nas da cijepimo svoju djecu protiv bolesti koje su odavno izumrle, dječja paraliza, tifus, rubeola, no što je s modernim pošastima, poput niske kupovne moći, kladionica, zašto ne postoje cjepiva protiv glazbe Olivera, Dragojevića? I ono najvažnije, ako cjepiva zaista funkcioniraju, zašto saborski zastupnici uporno gube svoje imunitete? Cijepljenje je, kao što ste upravo vidjeli, gorući problem u Hrvatskoj i zato se u današnjoj jubilarnoj 308. epizodi panela Planet Hrvatska bavimo upravo tom temom. Moji uvaženi gosti večeras su gospođa Smrt i dr. Dabić. Dobrodošli. Još bolje vas našli. Pa vi ovako kao liječnik... Ja nisam liječnik, ispričavam se. Ne, ja sam lobist za farmaceutske kompanije. A dobro, zašto onda nosite tu bijelu kutu? Pa ljudi nekako više vjeruju ljudima koji nose kute, zato. Moje prvo pitanje je cijepljenje. Da ili ne? I zašto zapravo ipak ne? Pa prva stvar, mislim da je super što ste pozvali stručnjake u emisiju, dakle narod hrvatski koji je iznimno glup treba, dakle medije da mu objasne što da misli. Klijenti koje ja zastupam su protiv cijepljenja. Cijepljenje djece od njih čini slabiće, koji se dakle nikad ne nauče brinuti sami za sebe. Djeca moraju postati odgovorna sa svojim vlastitim zdravljem. Bog, evo, meni je prije par dana uletio jedan čovjek i mi imamo 87 godina i on meni da bi još dija 2 godine života. Evo kaj čovječe, koji će ti mislim, ispali su ti zubi, ne možeš više ni sidit, ne možeš ni hodat, dopizdija si svima. Šta, hoćeš ti u 2 godine napraviti atomsku bombu? Znači niste mu ispunili zadnju želju? Pa da sam mu jedan dan da se istrče. Pa, dobro. Nećemo više. Ali većina ljudi misli ipak da je cjepivo nešto pozitivno, nešto dobro. A mislim, većina ljudi u Hrvatskoj je nepismena. Imamo 90% visoko neobrazovanih ljudi, 10% visoko obrazovanih koji su onako napustili državu. Dakle, de facto imamo samo naciju kretena. Ali niko ne zna tematiku. Dakle, šta je cjepivo? Cjepivo su bolesti i virusi. Dakle, to koristi kao prevenciju, to je kao da idemo raditi prevenciju od sifilisa, tako da ne znam, imamo nezaštićeni analni seks u kanti za smeće i za javne kuće. Ali ti znaš ko najviše bude našu djecu? Možda ti reći? Recite. Pedofili. Da. I zato, gdje je kamera? Evo ovdje, izvolite. I zato odlučno poručujem ovdje iz studija 12 News bara. Rat, glad i kugu. Pedofilima, dilerima droge koji uništavaju našu mladež i organiziranom kriminalu. U redu. A pogledajmo sada propagandni video Ministarstva zdravlja kojim vlada obmanjuje javnost o takozvanim pozitivnim stranama cijepljenja. Ja sam tog dana imao 135 kila žive vage. Moja visina je bila nešto više od 198 cm. Kad sam se otišao preventivno cijepiti protiv gripe, imao sam ja tih cijepiva Ja sam se tako nastavio cijepiti svaki dan idući 2 godine i onda meni se istog dana apetit smanjio, usta su mi se sušila. Više nisam imao problema sa ovim vaskularnim venama. Iz dana u dan sam se smanjivao, pao sam na nekih 190, 180, 176 cm. Sjećao sam se da rastim, ja sam se sjećao, feeling je bio fantastičan. I onda sam prestao odlaziti onome šaneru, pedijatru, i onda se dogodi niko nema cjepiva više. Eto, užas. Cjepivo protiv gripe, tetanusa i vodenih kozica nije zamjena za obrok. I zato dobro razmisli na kojoj si dijeti. Samo u prošloj godini 80% cjepiva završilo je u pogrešnim rukama. Ako se cijepiš danas, ne moraš se cijepiti sutra i preko sutra. Vraćamo se natrag na temu cijepljenja. Gospođo Smrt, vi poznajete ovog mladića iz priloga, to ste mi rekli sad dok smo gledali zajedno ovaj... Ma ajde, lajkaj ću te. Znaš što ću ti ja reći? Recite. Ovako.
Ljudi previše pričaju bajke Svetoga Roka i to da su oni vidjeli svjetlost na kraju tunela. A ovdje je mladić, svaka mu čast. On gleda mene 3-4 puta u oči. To je totalni raritet. Da, ja cijelu emisiju uopće izbjegavam pogledati smrt u oči. Gospodine Dabiću, cjepiva se gledaju kao jednu od najvećih izuma u povijesti čovječanstva. Tvrdi se da je to spasilo milijune ljudskih života. Dajte molim vas, gledajte, od tih milijuna života koliko je njih bilo četnika. Dakle, realno, nekako, sve je tu relativno. Da. I ono što sam najbolje spomenuo, dakle, to je ljudski izum, to nije ništa prirodno, to je iznimno neprirodna stvar. Ja ne znam što je sljedeće, hoćemo ljudima dati da cijepe svoje kućne ljubimce. Dakle, nećemo se igrati Boga, ajmo se ne igrati ni mame, ni tate, ni lanca probijanca, ni školice, ni gumi, ni Call of Duty. Ono što sam ja htio reći, to je najbitnija stvar. Dakle, danas su virusi digitalni. I jednostavno današnja metoda cijepljenja je i nazadna i preprimitivna za njih. Ma vid, Miša, čaj ima 100 godina i sve govorim sutra ću operirati ovu mrenu, kom je poslao poruku? Šalje Vojislav Š. Vojislav Š. Vidite, to je zanimljiva stvar, znači smrt je slabovidna. Ja sam recimo dalekovidan, za nas uopće ne postoji nikakva cjepiva. Vi ste prisiljeni nositi lažne naočale da bi vam ljudi više vjerovali, ni za to ne postoji cjepivo. Mislim, koja korist uopće od tog cjepiva? Koje su neke vaše završne poruke? Pa ne znam, ja bih na kraju sigurno rekao dakle, da Isus, Muhamed, Buda nisu bili cijepljeni. Dokle, s druge strane, Hitler, Stalin i Slobodan Milošević jesu. Dakle, ako ćemo išta naučiti od povijesti, onda mislim da je povijest svoje rekla o cijepljenju. Hvala mojim gostima što su nam tako lijepo sve ovo ispričali. Posebno bih htio pohvaliti gospođu Smrt koja je stvarno ste me zadivili kao gost na televiziji. Ne znam zašto vas češće ne zovu. Duhoviti ste, riječiti, pametni. Zašto nema više smrti na televiziji? Mater ako znam. Evo vidiš, oni prije neki dan bila ono sranja u Afganistanu. Koga su zvali u emisiju? Zvali su ovoga Puhovskoga. Ista stvar je bila kad su imali promociju knjige Smrt Smaja Lage Čengića. Šta? Nisu zvali ni mene ni Čengića, nego onoga Ninu Raspudića. A da, to je. Katastrofa, užas. Mislim, onda još viću smrt fašizmu, sloboda narodu. Pa koji ću ja fašizmu? Šta ću ja tam? Šta ima s time? Što ne viću smrt narodu, sloboda, fašizmu? Da, to zvuči puno logičnije. Da, i prije nego što odjavimo današnji Planet Hrvatska, samo bih htio jedno kratko pitanje za vas, gospodine Dabiću. Jeste vi cijepljeni? Da, naravno da jesam. Mislim, ja slušam svog doktora. Ja jesam lobista, ali nisam idiot. Da, to je definitivno poruka koju bi htjeli poslati našim gledateljima i htio bi se zahvaliti na kraju i gospođi Smrti što je cijelo vrijeme odgovarala na poruke naših gledatelja. Hvala vam na pozornosti i gledajte nas idući tjedan kad smo opet s vama. I jeste li dobili odgovore na sva pitanja? Jer ako niste, reprizu možete pogledati na portalu news.bar.hr. No, želite li zaista živjeti u prošlosti? Laka vam noć i sanjajte novce. Trebat će vam. Se tamo događa? Da, priveden je zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Prema informacijama koje imamo, priveden je po naredbi Županijskog suda. Kao što vidite iza mene, totalna je strka i niko točno ne zna što se događa. Tako da javit ćemo vam se kasnije sa više informacija. Hvala Borna. Razvoj situacije nastavljamo pratiti tokom emisije. A ovim putem želimo podsjetiti premijera Milanovića da ga predsjednica Grabar-Kitarović već mjesec dana čeka u sobi za sastanke na Pantovčaku. Predsjednica ne želi napustiti prostoriju i odbija hranu i piće. Gospodine Milanoviću, ukoliko gledate ovu emisiju, pozivamo vas da posjetite predsjednicu i okončate ovu agoniju. No vratimo se na vedrije teme. Zbog prevelikog deficita u državnom proračunu, vlada planira prijevremeno pokopati bivšeg predsjednika Mesića na Mirogoju. Na današnjoj sjednici vlade jednoglasno je usvojen zaključak kako je bivši predsjednik Stjepan Mesić doživio lijepe godine, te da njegov ured više ne može opravdati svoje troškove. Pogreb će se održati 12. svibnja, a Mesića će povijest pamtiti kao jedinog državnika koji je održao govor na vlastitom pogrebu. A Radimir Čačić je postao prvi licencirani vozač za aplikaciju Uber. Predsjednik Reformista na ovaj način planira prikupiti novac za predstojeće parlamentarne izbore. Čačić je najavio kako će pokupiti sve građane na cesti i pregaziti konkurenciju. A dobre vijesti nam stižu iz kulture.
UNESCO je stavio ličko rukovanje na popis nematerijalne kulturne baštine. Taj naizgled neobični oblik rukovanja pridružio se hrvatskoj nematerijalnoj kulturnoj baštini, zauzevši zasluženo mjesto uz Sinjsku alku, Ojkanje, Bećarac i spajanje neradnih dana. Guranje prsta u anus kao znak pozdrava nematerijalna je ljepota naše zemlje i kao takvo bi moglo postati pravi turistički mamac. Upravo nam stižu nove informacije ispred Remetinca Borna. Što se događa na terenu? Upravo je pušten zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Prema informacijama koje smo doznali, pušten je ovaj puta po odluci Trgovačkog suda. Ovdje vlada totalna strka, nitko ne zna što se točno događa, tako da morat ćemo se javiti kasnije sa više informacija. Hvala Borna, razvoj situacije nastavljamo pratiti tokom emisije. Nova tragedija potresla je zagrebački Maksimir. Dvojica homoseksualaca pretukla su grupu Dinamovih navijača. Ovaj heterofobni ispad dvojice homoseksualaca podsjetio je zašto je potrebno što prije donijeti zakon o zaštiti većinskog stanovništva od manjinskih skupina. 6 navijača brutalno su pretučeni samo zato jer su drugačiji. Mi smo se poslije tekme šetali Maksimirom i odjednom nam neka dvojica počela dobacivati kaj hetrići, gdje su vam ženske djevojke, idite ih šikat u vaginu. Ovog frenda su napali da kao kakve su to demode hlače koje ima na sebi. Njih dvojica su opkolili naše storicu i ovaj jedan me udarao sa svojom torbicom po glavi. Ovaj drugi je uzeo svoj bijeli iPhone i razbio frendu glavu s njim i... grozno. Navijačima želimo brz oporavak i mirne tribine. Sada prelazimo na glavnu vijest dana. U Hrvatsku se vratio najpopularniji domaći političar Branko Đapić. Odmah da vam kažem, ovo je hrvatska presica i onaj ko nije Hrvat neka napusti ovu dvoranu. Branko Đapić je započeo svoj križni put ulaska u hrvatsku politiku prošlogodišnjom kandidaturom za Europski parlament. Nakon što je na izborima potukao, a u noćnom klubu pretukao svoju konkurenciju, nastavio je svoj politički put druženjem sa običnim ljudima na cesti. Onda je odlučio otputovati u SAD kako bi na dalekom zapadu naučio mistične tajne političkog procesa. Nakon što mjesecima nitko nije čuo glasa o njemu, Đapić se jučer trijumfalno vratio u domovinu. A s nama je večeras Branko Đapić. Gospodine Đapiću, kako ste? Hvala. Evo ja ću pitati jedno pitanje koje vjerujem da zanima mnoge naše gledatelje, a to je kako to da ste se odlučili vratiti iz Amerike? Pa istekla mi je viza i nestalo mi je dolara. I onda sam zadnje kune što sam imao potrošio na autobusnu kartu od Njujorka do Zagreba. Taj ćete. Dobro, sad kad ste se vratili, kakvi su dojmovi iz Amerike? Pa Amerika je po meni jako razvijena zemlja. Ja sam bio sa ovim Barackom Obamom i on na televiziji gleda puno tamnije. On je jako svjetle put i on zapravo nije ni crnac. On je više Aztek, Maj ili tako nešto. On nije niti malo crnac. I ono što me neugodno iznenadilo, to je da su oni tek prije nekoliko godina legalizirali travu, a ja travu pijem od svoje 3. godine, bože moj, kad znam sam Hrvat. Pa evo, dok ste vi bili tamo, mi smo dobili novu predsjednicu koja je puno putovala po Americi. Da. Vjerojatno znate šta Amerikanci sami misle o njoj. Pa ne misle ništa. Niko živ u Americi ne zna da predsjednika Grabar-Kitarović. Ja kad sam došao u Massachusetts, meni su svi govorili, Dino rađa, su me zamijenili s nekakvim košarkašem. A bože moj, ja sam igrao košarku, bio sam jako dobar, čak sam primjen u selekciju U17 u svoje doba. Tako dobro, da... sad kad ste spomenuli hrvatsku košarkašku reprezentaciju, možda da pređemo na hrvatske teme. Možemo, na problema. Prošli tjedan smo proslavili 70. godišnjicu pobjede nad fašizmom. Jeste li vi slavili taj dan antifašizma? Naravno da jesam, pa moj djed je bio antofašista. I njega su ubili partizani 47. godine, dolje kod bici je bila negdje oko Bosne. I mi svake godine u Ivankovu slavimo Kirbaj u čast moga djeda. I šta tu ima biti čudno? Evo kad smo kod obljetnica. Dobro. Naša predsjednica želi obilježiti 20. obljetnicu Oluje u Kninu, premijer Milanović u Zagrebu. Šta vi mislite? Ma kakav Zagreb, kakav Knin, molim vas, ne radi se tu o gej paradi, tu se radi o obljetnici Oluje koja mora biti u Beogradu. Mi moramo nasad dade cigare. Dobar večer. Ja sam Zvonko Hrabar, a vi gledate News Bar. Znate li što smo pripremili za vas? Naravno da ne znate.
U vijestima pogledajte, dvojica homoseksualaca pretukla grupu navijača. Istražujemo, je li Hrvatska dovoljno čista? U panelu o cijepljenju ugostili smo smrt. Novo prijevozno sredstvo postalo hit u Hrvatskoj. Radio televizija Luksemburg ponosno vam predstavlja najbolji informativni program od stoljeća 7. Pripremite se za News Bar. Vijest. Što je to vijest? Naši stari su znali reći, po vijesti se dan poznaje. No, što oni znaju? Pa oni su živjeli u komunizmu. Pogledajmo vijesti. Dobro večer, ja sam Domagoj Zolak. Dobro večer, ja sam Iva Jerković. Ne ta Iva Jerković. Na programu konkurentske televizije vrti se film Šesto čulo. I samo da znate, lik Brusa Willisa je mrtav od početka filma. A sada kada znate kraj, možete ostati s nama. Uhićen 100. jubilarni zaposlenik holdinga, za nagradu osvojio automobil. Na benzinskoj postaji uočen muškarac koji je natočio gorivo za više od 100 kuna. Test očinstva otkrio, Ante Starčević ipak nije otac domovine. 9-godišnja djevojčica namazala se kremom koja pomlađuje 10 godina i nestala bez traga. Na tržište stigla pilula za dan poslije braniteljskih prosvjeda. Vijesti započinjemo izvanrednim priopćenjem. Državni hidromilitaristički zavod izdaje upozorenje najvišeg stupnja. Zbog visokog pritiska i užarene atmosfere, svi građani osjetljivog razuma trebali bi se pripaziti državnog udara na području Savske. Zavod je podigao razinu upozorenja sa dosadašnje crvene opasnosti na crnu. Simptomi mogu uključivati razdražljivost, utaju poreza, neprijavljivanje prosvjeda i priviđanje Jugoslavena. Upravo nam stižu izvanredne vijesti ispred Remetinca gdje se nalazi naš reporter Borna Sor. Borna, možeš li nam reći što... Posljednjih tjedana mogli smo čuti kako hrvatski intelektualci poput Ruže Tomašić i Anice Kovač traže čistu Hrvatsku. Iako je naša domovina u posljednjih 75 godina čak 2 puta temeljito očišćena, Tomašić tvrdi da treba očistiti dvorište, Anica Kovač da je došlo vrijeme za čistu Hrvatsku. Pitali smo građane što misle o toj etno-ekološkoj temi. Da li mislite da je Hrvatska dovoljno čista država? Pa nije dovoljno, mogla bi bolje biti. Uvijek može biti čišća. Smatram da Hrvatska nije dovoljno čista država. Nije, niti nikad ne bi. Ne znam, ne pratim školske programe. Da li je bila možda čišća prije ili je sve manje i manje čisto? Za našeg Tita, ali sad više nikad ne bu i nikad neće. Do you think it's a clean country? Yes, very clean. It looks like Austria. Ono, se svakodnevno tuširaš, pereš zube, da li smatraš ono čistim Hrvatom? Da. Smatram se čistim Hrvatom. No, kako bi zaista razumjeli koji prljavi elementi prijete našoj opravnoj Hrvatskoj, razgovarali smo sa Mirelom Holy, predsjednicom stranke koja je glavni cilj čista Hrvatska. Vi kao predsjednica Oraha se zalažete za čistu Hrvatsku. Za čistu i održivu Hrvatsku, da. Jeste li zato u crnom? Djelomično. Tužna sam zato što Hrvatska još nije dovoljno čista, pa evo ga, žalujem. Kako mi možemo u biti osigurati da Hrvatska ostane čista? Nekim raznim zakonima ili je najbolje uzeti lopatu i metlu i jednostavno protjerati otpad van zemlje? Kombinacijom zakonima, akcijama i edukacijom. Da li Hrvatskoj fale sabirni centri? Mislite centri za gospodarenje otpadom? Da, centri za gospodarenje otpada, dobro. Da, fale nam. Moramo uspostaviti integrirani sustav gospodarenja otpadom. Plan hrvatske desnice je 1/3 otpada reciklirati, 1/3 jednostavno preseliti, a 1/3 spaliti. Što mislite o tome? Nije im dobar koncept, dakle integrirani sustav gospodarenja otpadom, primarna selekcija, obrada, oporaba, recikliranje, termička obrada otpada i na kraju odlaganje inertiziranog otpada. Dobro, to je bilo manje više sve. Eto, da li možda Orah treba počistiti?
I na kraju se zaključak sam nameće. Jedni ljudi koji mogu odlučiti koliko će Hrvatska biti čista jesu njezini građani. Iako ljudi kao Ruža Tomašić i Anica Kovač pate od nekog obsesivnog, kompulsivnog poremećaja čistoće i reda, ne zaboravite, čistoća je pola zdravlja, a pola govor mržnje. Strah. Treba li se bojati naše djece ili se pak bojati za našu djecu? To je pitanje, a odgovor bi trebao biti cijepljenje. Tjera nas da cijepimo svoju djecu protiv bolesti koje su odavno izumrle, dječja paraliza, tifus, rubeola, no što je s modelom? Podignuti jedan šator i da se obestini ovo proročanstvo Svetog Ilije koje kaže stiće vas naša ruka i u Srbiji. Nažalost, kratki smo s vremenom. Ma vi ste uvijek kratki s vremenom kad sam ja u pitanju. Dobro, gospodine Đapiću, bit će još prilike za vas, samo kratko i brzo. Koji je vaš plan i program za dalje? Moj plan i program je da ja već od sutra krećem sa referendumom o odcjepljenju Hrvatske iz Europske unije. Jer kao što znate, za par godina će Srbija ući u Europsku uniju, a mi ne želimo biti u istoj državi sa tim Srbima. Druga stavka je ta da ću napraviti nakon toga referendum ulaska Hrvatske u Sjedinjene Američke Države. Jer kao što znate, Zagreb je udaljen od Washingtona ko od Washingtona do Havaja. I ja ne vidim nikakvog razloga da mi ne budemo 51. američka savezna država. Hvala gospodine Đapiću. Hvala vama. Bio je to Branko Đapić, vi pratite njegov program i dalje kroz emisije News Bara, mi idemo dalje. Podsjećamo kako će zbog tečaja Libora i Euribora od ponoći poskupjeti Katolička crkva. Tako će se sutra za litru svete vode morati odvojiti 75 lipa više, cijena grama tamjana porašće za 95 lipa, dok će cijene krštenja, krizme, vjenčanja i sahrane porasti po jedinstvenoj stopi od 5%. Hrvatska biskupska konferencija je poručila kako će oprost grijeha i dalje biti besplatan. Danas su zabilježene i veće gužve ispred crkava i župnih stanova gdje su vjernici nabavljali crkvene derivate po starim cijenama, a za nove cijene kažu kako su im probile teološku granicu. Upravo nam stižu najnovije informacije ispred Remetinca Borna. Je li gradonačelnik ponovno promijenio agregatno stanje? Tako je, Upravni sud je poništio odluku Trgovačkog suda koji, samo sekundu, ne, imamo nove informacije. Upravo smo doznali da je Viši kanonski sud poništio odluku Upravnog suda koji je poništio odluku Trgovačkog suda koji je poništio odluku Županijskog suda i kako stvari izgledaju, zagrebački gradonačelnik upravo je na slobodi. Ne, samo sekundu, ne. Nove informacije. Hvala ti Borna, tvoje javljanje očekujemo za 7 dana. A upravo smo dobili informaciju kako su zbog Bandićevih učestalih ulazaka i izlazaka na Remetincu postavljena rotirajuća vrata. I za kraj jedna dobra vijest. Branitelji su objavili kako će od četvrtka prekinuti maratonski prosvjed jer su svoj šator iznajmili njemačkoj produkciji za potrebe snimanja filma Vinetu. Bilo je to sve u vijestima, ostanite i dalje uz nas jer je film na konkurentskoj televiziji onako prošao. Čistoća. Ja se kupam jednom mjesečno, ali sam ipak čist. Hrvat. A ima i onih koji se kupaju 2 puta dnevno.hr. No, jesu li zaista čisti? I tko tu zapravo smrdi? Ha?